Tvrđava Brod u Slavonskom Brodu najveća je tvrđava izgrađena na tlu Hrvatske, a svojedobno je bila i jedna od najvećih u Europi. Izgradnja tvrđave započela je 1715. godine te je potrajala narednih 60 godina. Projektirana je za smještaj 5000 vojnika, a skladišta tvrđave su morala osigurati potpunu opskrbu u slučaju 45 dana opsade. Tvrđava nije nikad bila napadnuta, niti su vojnici iz tvrđave ikad izveli napad na susjednu Bosnu i Osmansko carstvo. Služila je kao sredstvo odvraćanja. Danas je tvrđava spomenik nulte kategorije, a pokrenut je postupak upisa tvrđave Brod na popis svjetske baštine UNESCO-a. Slavonski Brod, udomaćeno Brod, sjedište je Brodsko-posavske županije, a smješten je na strateški važnom prijelazu preko rijeke Save. Brod je bio jedno od značajnijih prometnih mjesta jer su se tu povezivali glavni trgovački putevi, ali i kontrolirao granični prijelaz prema Osmanskom carstvu. Važan događaj u povijesti Broda u 18. stoljeću svakako je izgradnja tvrđave. S ciljem obrane od Turaka 1715. godine počinje gradnja carske i kraljevske slavonske pogranične tvrđave Brod na rijeci Savi, koja pripada velikom obrambenom sustavu na granici prema Osmanskom carstvu. Provedbu generalnog plana izgradnje odobrio je osobno svojim potpisom princ Eugen Savojski, slavni austrijski vojskovođa koji se istaknuo u oslobađanju Hrvatske od Osmanlija. Oblik tvrđave diktirao je ravničarski teren, pravilnog je kvadratnog oblika i zvjezdolikog izgleda koji joj daju vanjski obrambeni opkopi. Ukupna površina tvrđave iznosila je 2 kvadratna kilometra, unutar kojih su se prostirali ogromni opkopi, bastioni, kurtine, hornverk, kavalir i popratne zgrade, a u njoj je moglo živjeti do 4000 vojnika. Zidana je zemljanim nabojem, opekom, drvetom i djelomično kamenom. Tvrđava je imala 3 obrambena pojasa, unutrašnji, vanjski i južni, a štitila su je i 2 pojasa grabišta u koja se voda dovodila iz obližnjeg potoka. Vanjski obrambeni pojas činili su revelini, trokutasta utvrđenja koja su štitila bedeme i onemogućavala približavanje neprijatelja tvrđavi. Služili su za obranu grabišta i podnožja glavne tvrđavske forme. Središnji dio tvrđave kvadratnog je oblika, unutrašnji je dio utvrđenja i građen od zemljanih naboja ozidanih ciglom. Čine ga 4 bastiona povezana bedemima koji su organizirani za posljednji otpor od neprijatelja, a s njih se nadzirao prostor ispred tvrđave. U središtu trga izgrađena je barokna tvrđavska crkva Svete Ane. Uz vatikansku osobnu papinsku kapelu to je jedina oktogonalna crkva na svijetu. Ovaj veliki fortifikacijski kompleks u punom opsegu prostirao se na 60 hektara. Izgradnja tvrđave trajala je punih 60 godina. Zbog političkih, financijskih, materijalnih i tehničkih razloga dolazilo je do čestih prekida gradnje, tako da se izgradnja odvijala u nekoliko faza. U tvrđavi su izgrađene vojarne, barutane, oružarnice, bunari i skladišta hrane. Južna strana tvrđave posebno je ojačana utvrđenjem zvanim Hornverk, utvrđenje u obliku rogova čija je primarna zadaća bila topovima onemogućiti prijelaz Turaka preko Save. Do kraja 18. stoljeća u Hornverku su bili izgrađeni časnički paviljoni, zapovjednikov stan i stan kapelana. Kavalir, masivni ciglom zidani jednokratni objekt u obliku potkove i najveći ikad izgrađen, nalazio se u središnjem dijelu tvrđave. U unutrašnjosti kavalira nalazilo se čak 108 velikih prostorija koje su služile za logističke potrebe vojske. Iako kao vojna utvrda na granici, tvrđava gotovo nikad nije bila u prilici dokazati i potvrditi svoju borbenu moć, odigrala je važnu ulogu kao sredstvo odvraćanja od napada Osmanskog carstva. Brodska tvrđava je već sredinom 19. stoljeća izgubila svoju obrambenu zadaću, a do 90. godina 20. stoljeća služila je kao vojarna. Primjer je najsuvremenijeg graditeljstva 18. stoljeća, te je kao primjer vojne barokne arhitekture 1959. godine zaštićena kao spomenik kulture nulte kategorije. Predstavlja neprocjenjivo bogatstvo hrvatske kulturne baštine.
Knjižnica Franjevačkog samostana u Slavonskom Brodu posjeduje oko 13.800 svezaka knjiga, 5.000 svezaka periodike i 1.000 svezaka rukopisne građe. Zbog svojega fonda proglašena je spomenikom kulture prve kategorije te je dobila status baštinske knjižnice.